Tri nedelje nakon što je umro, moj brat Bill me probudio u zoru i počeo da opisuje šta se događa sa njim u zagrobnom životu, ispričala je Anna Kagan. Anna Kagan, kiropratičarka i kompozitorka iz SAD-a, šokirala se kada je začula glas svoga brata koji je umro tri nedjelje ranije. Na početku je mislila da ima priviđanja, da gubi razum, ali tada je shvatila kako je to zaista njegov glas i da očajnički želi nešto da joj ispriča. Uvjerio je kako je to zaista on, nakon što je predočio mnoštvo dokaza, govorio stvari koje samo on mogao da zna. Potom je počeo da priča o tajnama života, kako je to umrijeti i o životu nakon smrti. Ani je kasnije napisala knjigu o tome o kojoj sve opširno opisuje. Knjiga se zove The Afterlife of Billy Fingers, a ovo je mali dio njenog iskustva. Tri nedelje nakon što je umro, moj brat Bill me probudio u zoru i počeo da opisuje šta se događa sa njim u zagrobnom životu. Od početka sam mislila da zbog velike tuge zamišljam njegov glas, ali on je počeo da dijeli kosmičke tajne sa mnom, tajne koje nikada nisam mogla ignorisati. Postala sam njegov učenik. Bill me je naučio da svima nama nakon rođenja nastupa neka vrsta amnezije. Jedna od glavnih stvari koje radimo na zemlji je to da pokušavamo sjetiti se onoga što smo zaboravili, ali nakon smrti shvatit ćemo mnoštvo stvari koje nismo znali dok smo bili živi. Ovo su neki od njih. Život na zemlji nije kazna za prestupe u prošlom životu, bez obzira šta se ponekad čini tako. Bol je dio ljudskog iskustva. Sami ste izabrali svoje životne okolnosti prije nego što ste se rodili, ali to je gotovo nemoguće razumjeti dokle god živite na zemlji. Ukoliko bi razumjeli te stvari, život bi izgubio neki svoj smisao. Društvo vas uče ograničenjima, ali bez obzira na to što ste naučili, sve što ste ikada trebali je već u vama. A ko ste vi zapravo, to je daleko iznad vašeg shvatanja. U središtu svega je energija, nematerijalna tvar koja se zove ljubav. Pravu snagu ljubavi ne možete iskusiti na ovoj planeti, ne postoji način za to, tamo, na drugom svijetu, ljubav je bezuslovna. Voljeni ste bez obzira na to kako ste živjeli. Smrt nije toliko ozbiljna. Smrt nije toliko ozbiljna kao što mislite da jeste. Smrt je zapravo vrlo prijatna i opraštanje od ljudi koji volite nije toliko ozbiljno kao što se čini, jer ćete se opet sresti. Nakon što umrete, kao da ste isisani iz svog tijela u svojevrsnu komoru koja briše sve loše stvari koje ste prošli u životu, sva bol nestaje na drugom svijetu nakon smrti, se zaista osjećate kao da ste zapravo to vi, a ne kao na zemlji gdje ste sputani drugim ljudima, situacijama i često niste ono što zaista jeste. Grijeh i kazna, odlazak u raj ili pakao zapravo ne postoje. To je dio ljudskog vjerovanja. Greške koje ste radili na zemlji, tamo i ostaju. Nakon što umrete, imate priliku sagledati svoj život, vidjeti gdje ste pogriješili, ali ne osjećate osudu zbog toga. Zapravo, shvatite kako ste imali lijep život, a samo su neki njegovi dijelovi bili teški. Anna ima svoju internet stranicu na kojoj govori o svom iskustvu, ali tamo se javljaju ljudi kojima su se dogodile slične stvari i opisuju kako je to izgledalo u njihovom slučaju.